Napad na velečasnog vujicu dogodio se u subotu oko 20 sati. Maskirani napadač pojavio se na vratima dnevnog boravka te je uz prijetnju nožem velečasnom vezao ruke. Ko utvara? Visok. Nisam ja vidio kad je on ta dva koraka napravio iz odnika ovamo. Odjednom stoji, stao, mene ovako, tišina, leze na stomak, da nisi pisnu. I onda nož ispod grla, ako budeš vikao, znaš što te čeka. Ruke na leđa i onda svezo onom plastikom nekom što je specijalno, svezo mi ruke, pritego i prvo što je bilo, spustio roletne do kraja, evo sad ovako, on spustio baš ova soba. Jasno, prvo gdje je novac? Nakon što je velečasnom vezao ruke, napadač je opljačkao novac koji je našao kod velečasnog i novac koji se nalazio u sefu župnog ureda. I on je to vrlo lako otvorio, brzo, spretno, pokupio sve što je bilo tamo i ovo i ono. I opet meni kaže, čuj, budeš li zvao policiju, znaš šta te čeka, opet nož ispod grla. Bićeš ovdje, nemoj da ustaješ sat vremena, a doće neko u toku sat vremena da te odviješe. Nakon odlaska napadača, župnik je uspio pozvati komšije koje su pozvale policiju. Na lice mjesta odmah su došli pripadnici policijske stanice Kakanj. Uviđaj su izvršili pripadnici sektora kriminalističke policije Uprave policije Ministarstva unutrašnjih poslova Zeničko-Dobojskog kantona. U toku je vršenje istražnih radnji u cilju utvrđivanja okolnosti pod kojima se djelo dogodilo, saopšteno je iz Uprave policije Zeničko-Dobojskog kantona. Ono što je važno spomenuti jeste da je župa već neko vrijeme prikupljala pomoć za župe u Sloveniji nakon poplava. Međutim, taj novac župnik Vujica je poslao u glavni ured samo 2 sata prije ovog napada. U svakom zlu ima i nešto dobro, pa tako župnika najviše raduje činjenica da su ga odmah po saznanju o tome šta se dogodilo posjetili predstavnici Međlisa Islamske zajednice Kakanje na čelu sa glavnim imamom, kao i načelnik općine Kakanj. Podršku su pružili i predstavnici brojnih institucija i ustanova. Pa to čovjeku nekako, ajde, nisi sam u toj nevolji, unatoč sve što se proživjelo i tako. Pa evo, ja se zahvaljujem svima koji su i telefonom i mobitelom zvali i suosjećaju i podršku daju, a pogotovo ovim ljudima koji me donekli dužnost, a drugačije kad dođu, stisnu ruku i puno ih se odazvalo i doći još drugi. Župnik je na kraju izrazio uvjerenje da će nadležni učiniti sve kako bi napadač bio identificiran i priveden licu pravde.